Bok, ja se zovem Teuta. Evo, upravo smo završili jedno vrlo poučno i zanimljivo fotografiranje i nadam se da će ovaj mladi fotograf uspjeti u svom daljem radu. Sretno, Bok. Kako ti je bilo? Pa dobro je bilo, mali je dobar, bit će. A, mene isto, mene. Mene zanimaju slike kako će ispast iskreno. Da, češće, mora ni čekat 3 mjeseca imati. Pa kad ima puno modela, šta ćeš? Poznato, poznato. Ali bit će dobro, lijepi smo mi, jel da? Možeš misliti, čuda će ni Photoshop, draga moja.